Evo, ja sam Kristina. Samo da vam pokažem što nam se desilo u poštanskom sandučiću, gdje nam samo pošta dolazi, što nismo nikad očekivali. Evo, sad su samo ptići. Mama je očito otišla po hranu za svoju dječicu. Izbrojili smo 14 jajčeka, jer svaki dan je bilo sve više i više jaja. Jer malo prije ona baš ležala na njima. I kako ste mi čupali. Ja. I sinoć sam došla i malo prije sam otvorila sandučić i vidim da su se izlegli. Ne? Tako da nam je to iznenađenje Marku za rođendan, meni, jer sam ih ja, kako ja znam reći za njih, da su to moja krilata djeca. Već imam troje djece, ali i ovih, ne znam, ili 9 ili 14, dobila sam ih još više. Znam da se hvani jednim sustavom, a? I otiče kako je ovo došlo. Pa da se bar vraćaju tamo. Ja još nikad to nisam vidio. Pa nisam htjela veliti, ja sam mislila jedan dan kako... Ne zatvorio. Taman je bio Uskrs i Marko kaže idi vidi u sandučić. Ja mislim Marko postavio jaja, ne? Na kraju dana se otvorim i djeca se izlegla. Pa